Jeste li ikada pomiješali sodu bikarbonu i klinčiće? U ovom videu otkrijamo jednostavan recept koji će vas oduševiti. Pokazat ćemo vam više načina kako ga možete koristiti, pa obavezno gledajte do kraja jer ćete ga koristiti sljedećih 30 godina i uštedjeti puno novaca. Prvo, potrebna nam je jedna žlica klinčića koje ćemo usitniti kako bismo dobili fini prah i pojačali djelovanje. Mnogo ljudi ga kuha, ali ovako puno brže ispušta svoje sastojke. Dodat ćemo jednu žlicu mente, a kasnije ćemo objasniti zašto. Prijatelji, bilo bi mi drago kad biste mi napisali odakle nas gledate. Volim upoznavati ljude iz cijeloga svijeta. Zatim, u pola litre tople vode istresite sastojke, dobro promiješajte i ostavite 2 sata kako bi se svi sastojci rastopili. Procijedite kroz gazu kako biste dobili čistu tekućinu. Dodajte jednu žlicu sode bikarbone i miješajte 1 minutu dok se soda potpuno ne otopi. Sada ste napravili fantastično sredstvo za 2 potpuno različite namjene. Prva je repelent za komarce, mrave, žohare i druge insekte, pa čak i miševe, jer ne podnose klinčiće i mentu. Špricajte površine, dvorište pa čak i kožu i mirno ćete spavati. Najbolje od svega, uštedjet ćete novac na skupim preparatima i kemikalijama. Također, menta, klinčići i soda bikarbona zajedno čine učinkovitu kombinaciju za ispiranje usta. Menta pruža svježinu, dok klinčići imaju antibakterijska svojstva koja pomažu u suzbijanju bakterija ustima. Soda bikarbona neutralizira kiselost, čisti i izbjeljuje zube. Zajedno, ovi sastojci stvaraju sinergijski učinak koji održava oralno zdravlje. Više nećete imati loš zadah. Ovo je fantastično i jeftino. Prijatelji, svakako podijelite ovaj video sa svojim prijateljima kako bismo i njima pomogli. Hvala vam. Pozdrav!